Nema šta da se bijeli Mostar i Hrvatski, vas da bio i bić. Ja i Toma mislimo na lijevo obal tamo. Ne vjerujem u primjere, vjerujem samo kad je Vojnički porazimo istinom odavde. Jedino tada vjerujem. Sve je to petlanije. Sve petlanije. Ništa ja ovo ne vjerujem. Kako ne mogu nas zajednici jeti, pa vidjeli onu djecu, vidjeli one starce, pa vidjeli ovo, evo me nije žao poginuti, pa mi je žao moj unučač. Zdravio, nikad nije bio regularan, pogotovo prema Hrvatske. Da je se grad mogao podijeliti, mi ne bi ni bili ovdje, ne bi se ratovalo. Nikad, ne prije, primio. Vjerujemo Hrvatskoj, zbog loših iskustava od zadnjih 1000 godina, samo vjerujemo Hrvatskom vodstvu. Mi smo se za borbu na ovim prostorima pripremali godinu dana u legalu. To našoj borbi tada, a i sada. Radili smo to sa našom legendom, Perom Zelenikom. To je bivša ulica Aleksa Šapića, sada Ričina. Kroz ovaj vaš obilazak mogli ste da vidite da je gro snaga ovdje. Civilna policija, ona rame uz rame sa bojovnicima Hrvatskog vijeća obrane je u svakodnevnim borbama prsa u prsa.